Dobar dan svima, ja sam Toma Radić iz 7. razreda osnovne škole Ksavara Šandora Đalskog u Zagrebu, a moja mentorica je profesorica iz biologije i kemije Anica Banović. Ja već nekoliko godina svojeg života uzgajam pavičnjake. Ove vrsta pavičnjaka kojeg uzgajam, točnije vijetnamski pavičnjak, te i ovo moj terarij. Ja ću vam malo govoriti općenito o pavišnjacima, malo o vijetnamskim pavišnjacima, koja su vrsta koju imam, te kako se brinuti o vijetnamskim pavišnjacima kao kućnim ljubimcima. Pa tako i krenimo. Pavišnjaci su vrlo raznovrsna bića. Postoji više od 3000 vrsta pavišnjaka, te se svi na neki način koriste mimikriju kako bi se prilagodili u svoje stanište. Naprimjer, neki su prerušeni u listove ili cvijeće, dok je većina, poput i ove vrste, prerušena u štapove. Mogu biti različitih veličina, dok su neki, poput i mene Kristinaje, velike samo 1.2 cm, drugi, poput Figastrije Cisensi Shao, kineske vrste, mogu biti čak 64 cm, što je čini najvećom kukcem na svijetu, te ovdje možete vidjeti tog pavičnjaka u usporedbi s čovjekom. No, nisu sve vrste potpuno bezopasne. Neke vrste, poput svih koji padaju pod rod Anisomorfa, mogu ispustiti tekućinu koja ošteti oči grabeživca i usta, malo ih opeče. Također neke vrste poput indijskog pavičnjaka, Timene californike i Bostres grabinote, mogu promijeniti boju svojeg tijela ovisno o biljci na kojoj se nalaze. Nešto slično kameleonu, samo puno sporije. Oni su također na mnoge druge načine zanimljivi. Naprimjer, njihov način hodanja je poseban jer svaka noga se upravlja samostalno. Te zbog tog razloga znanstvenici su taj način hodanja koristili za hodanje robota sa 6 nogu. Ovdje možete vidjeti tog robota. Najstarija poznata vrsta pavišnjaka je stara čak 126 milijuna godina, prenađena u današnjoj Mongoliji, te se prerušava u stablo ginko. Tako da stotinama milijuna godina oni su koristili mimikriju kako bi se prilagodili svome staništu. Zatim malo ću reći o vijetnamskim pavišnjacima. Vijetnamski pavičnjaci naravno su životinje, kukci, te spadaju pod porodicu pavičnjaka. No, također spadaju pod rod Medauroidea, te im je znanstveno ime Medauroidea extradentata. To je znači njihovo latinsko ime. Mogu narasti otprilike od 7 do 11 cm, te žive otprilike 1-2 godine. Koriste mimikriju, naravno, no ako ih neki grabeživac primijeti, počet će se čak njihati lijevo-desno, kako bi se pravili da su štap koji se njiše na vjetru. Te ako ih i zbog uz to primijeti grabeživac, počet jednostavno će pasti na pod i praviti se mrtvi. Naprimjer, ovaj trenutno se pomalo pomaša kao da je štap, ne miči se puno, jer ga je strah, misli da sam ja grabeživac. Zatim, uz to, njihov izgled puno ovisi o spolu. Ženke su veće, malo svjetlije smeđe boje od mužjaka, te također imaju dva mala rogića na vrhu glave koje koriste kao trnje, dok su mužjaci malo tamniji, manji i tanji, te također nemaju tih rogova. To rogovo služe kao trnje, da izgleda kao trnje, no u stvari nije boljikavo. Ali mužjaka ima puno, puno manje od ženaka, a to je zbog toga što se ženke razmnožavaju partenogenetski. To znači da ženka ne treba imati mužjaka, ne treba se pariti s mužjakom da dobi svoje potomstvo. No, nekad se je potrebno pariti se s mužjakom kako bi obnovila svoje gene, no to je dosta rijetko, te su zbog toga mužjaci vrlo, vrlo rijetki.
Također, naravno, obitavaju u tropskim šumama, po imenu vjerojatno možete pogoditi Vijetnama, jer su oni vijetnamski pavučnjaci. Također, sada vas već vjerojatno zanima, pa kako da ja uzgajam pavučnjake, ako ih želite imati i promatrati ih. Pa, prvo što trebate imati, naravno, je terari, nastavnu u kojoj će živjeti. Veličina tog terarija puno ovisi o broju jedinka pavičnjaka kojeg imate. No ja vam inače preporučujem 3 do 10 jedinka kao početnika. Također, najbolja mi je preporuka da otprilike terarij bude 3 puta viši nego što su vaši pavičnjaci dugi. Ako imate vijetnamske pavičnjake, to je otprilike visoko 45 cm, a širok terari neka bude 35 cm. Otprilike toliko. Naravno, moj terari je puno veći jer ja imam puno viši broj pavičnjaka jer ih puno duže uzgajam. Također, pavičnjaci moraju jesti. Hranu bi se trebali dati, isto ovisi o broju pavičnjaka, ali otprilike 2 do 3 dana. No, oni inače jedu listove ruže, kupine i malina, no također mogu jesti listove jabuke i jorgovana. No, mislim se da su to glavne dvije stvari koje trebate da imate dobro stanovništvo pavičnjaka. No ne, ima i treći važan faktor, a to je da ih morate špricati. Špricati ih trebate svaku večer, jer ako se pavičnjak ne šprica, njegova koža će biti suha. A pavičnjaci moraju stalno skidati svoju kožu. Ovdje možete vidjeti malo kože pavičnjaka. Oni konstantno moraju skidati svoju kožu jer njihova koža ne raste s njihovim tijelom. Tako da, ako im je koža presuha, te zbog toga pretvrda, oni će se stisnuti od toj koži sve dok ne umru. Što je jako žalosno, te zato ih morate stalno špricati. Također, za kraj bih vam htio dati upozorenje da ako imate pavičnjake, nikada njihova jaja ili žive pavičnjake ne bacate u smeće, ne puštate u prirodu ili čak ne stavite u WC. Jer onda oni mogu ući u prirodu te, budući da su oni invazivna vrsta, ugroziti život mnogim našim hrvatskim vrstama. Tako da, ako se želite riješiti jaja pavičnjaka, morate ih spaliti. Hvala što ste gledali ovaj video, te želim vam ugodan ostatak dana.